Poštovani gledatelji, dobar vam dan u emisiji na dnevnoj bazi Libertas televizije. Prošlog petka bili smo svjedoci kada je na jedan od sastanaka koji je ministar Butković prilikom posjeta našoj županiji održao, na taj sastanak uletio vinar i vinogradar Miho Rozić kako bi podsjetio, odnosno kako bi dao neke točne informacije ministru. No dobro, o svemu tome i o slučaju Rozić danas ćemo razgovarati sa odvjetnicama obitelji Rozić. S nama su Marina Maslek i gospođa Nita Cilokas. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo, kako sam rekla, javnost je sa slučajem obitelji Rozić upoznata prošlog listopada, kada je situacija na Pelješcu bila prilično dramatična. Kada je gospar Rozić učinio jedan očajan čin kako bi sačuvao ono od čega živi, ono što mu život znači i što već stoljećima njegova obitelj radi. Marina, evo, ja bih vas zamolila da nam objasnite što se kronološki događalo sa slučajem do listopada. Pa evo, ja sam se zapravo u taj postupak cijeli uključila u onom trenutku kada su pokrenuti postupci za izvlaštenje. Ti postupci kada su pokrenuti, to je bilo negdje početkom 2019. godine, odnosno krajem 2018. Već tada je lokacijska dozvola za taj zahvat u prostoru bila donesena i temeljem lokacijske dozvole su Hrvatske ceste kao korisnik izvlaštenja pokrenuli postupke za izvlaštenje. Izvlaštenje zapravo znači da se osobama, fizičkim osobama oduzima njihovo privatno vlasništvo i da im se zato, znači bit cilj tog postupka je da im se omogući zato valjana naknada. Ono što je za gospara Rozića bilo obuhvatom tog izvlaštenja, radilo se o brojnim postupcima zato što za svaku pojedinu parcelu se vodio jedan postupak. Ono što je zapravo obuhvat tog izvlaštenja je bilo 3800 metara kvadratnih njegovog, znači nespornog i vlasništva i posjeda, 4500 metara kvadratnih onoga što je bilo nesporno u njegovom posjedu, iako zemljišno knjižno stanje nije bilo uređeno, ali nije bilo dvojbe o tome da je on zaista koristi sve nasade na tom području, i nekih 26000 metara kvadratnih zemljišta za koje on podnio zahtjev za izvlaštenje preostalog dijela nekretnine, zato što cesta prolazi na takav način, presjeca njegovo imanje, da on zapravo nema nikakvu više isplativost ni ekonomski interes obrađivati to zemljište jer je ostao potpuno bez prilaza i odsječen. Odnosno, Hrvatske ceste kažu mi smo vam omogućili prilaz, ali taj prilaz je 3 km dalje, što znači da vi da pređete sa jednog svog komada na drugi morate se voziti 3 km u jednom smjeru pa 3 km nazad. Mislim, s obzirom na mehanizaciju i na opremu to potpuno, znači gubi se svaki ekonomski interes za obrađivanje tog dijela, a to će biti kada cesta bude, znači čak i taj postojeći prolaz će postojati tek kad se svi radovi završe. A dok ti radovi traju, on nema apsolutno nikakav pristup, znači potpuno je odsječen u pristupu svojim nekretninama. U tijeku tih, znači dok su se vodili ti postupci izvlaštenja, između gospara Rozića i Hrvatskih cesta, odnosno Republike Hrvatske, su bili u tijeku pregovori oko nagodbe. Jer on zapravo se nije protivio tome da prođe cesta koliko god da to oštećuje njegovo vlasništvo. Jedino što je on tražio je zapravo da mu Republika Hrvatska da u vlasništvo zamjensku nekretninu. Što bi u ostalom po zakonu izvlaštenju je trebao biti primarni način nadoknade. Jedan je znači zamjenska nekretnina, dok je drugi, ukoliko je to moguće, a drugi bi bio novčana naknada. Znači, on je samo tražio od Republike Hrvatske, koja je zapravo uzela južni dio njegovog vinograda, da mu da odgovarajuću kvadraturu zemljišta na sjevernom dijelu vinograda, kako bi on mogao nastaviti obrađivati zemljište i živjeti od vinarstva i vinogradarstva na način koji je to činio do sada. Bilo je puno sastanaka, kolegica Nita išla u Zagreb u Ministarstvo poljoprivrede, nebrojeno puno sastanaka sa Hrvatskim cestama, uključeni su bili i Ured državne uprave i Općinsko državno odvjetništvo i sve to izgledalo ovako vrlo optimistično. Puno se toga obećavalo, sve ti pregovori su tekli poprilično dobro, znači sa naše strane, sve otprilike negdje do trenutka izbora.
odnosno do prisilnog ulaska u posjed, ne na ovim nekretninama gdje je bilo u 10. mjesecu, nego u mjesecu srpnju. Tada su Hrvatske ceste ušle u posjed jednog drugog zemljišta koje je bio u vlasništvu gospara Rozića. Nakon toga svaka je komunikacija prestala. Znači, nikakve više govora o mogućnosti nagodbe nije bilo, dok su sve do tada, svi su bili vrlo, vrlo zapravo optimistični. Ovako je dosta to lijepo izgledalo. Svi su mi smo dobivali dopise zapravo u kojima se ministarstvo očituje kako nema prepreka da se takva nagodba realizira. Međutim, nakon 7. mjeseca i tog prisilnog ulazaka u posjed koji koincidirao sa državnim izborima, mi više nemamo nikakvu komunikaciju. Praktički ni sa jednim od tijela koje su sudjelovali u tom postupku. Upravo rezultat tog izostanka nagodbe je bilo ovo što se dogodilo u 10. mjesecu na licu mjesta. S tim da ono što ja moram reći je da taj ulazak u posjed, on jest bio znači zakonit, u smislu da je bio pokriven rješenjima Ureda državne uprave u odnosu na neke od parcela na kojima su ležali vinogradi gospara Rozića. Ali u odnosu na jedan dio tih vinograda, na nekih 600 metara kvadratnih, odnosno otprilike 600 trsova loze, nije nikad doneseno ni jedno rješenje. Znači, Hrvatske ceste su uvedene u posjed od strane Ureda državne uprave u posjed. Mislim da je bilo dvije nekretnine, znači fizičkih dijelova dviju nekretnina, dok u odnosu na treću nekretninu oni nisu imali nikad nikakvo rješenje. I tamo su ušli znači čistom silom i bez ikakvog prethodno provedenog postupka. Gospar Rozić je u posjedu vinograda bio na tom dijelu koji su sada uništeni i prethodno se cestama obraćao sa zahtjevom za naknadu, isplatu novčane naknade za znači te vinograde koji se nalaze na tom području. Isto tako je pred sudom pokrenuo postupak radi utvrđenja njegova prava vlasništva. Ti postupci nisu okončani, njemu nikakva naknada nije isplaćena, nikakav postupak izvlaštenja nikada nije proveden, a Hrvatske ceste su sa bagerima pregazile otprilike 600 trsova loze koje je on do sada obrađivao. U čemu je zapravo problem? Gospodinu Roziću je isplaćeno samo na ovim dvijema parcelama. Sada govorimo o ovom zemljištu. Čisto da razlikujemo. U postupcima izvlaštenja jedna naknada se isplaćuje za zemljište, dok se druga naknada isplaćuje za poljoprivredne poboljšice, odnosno za suhozide, za nasade, za vinovu lozu i za masline. Bez obzira... Opće je poznato da u Hrvatskoj imovinsko-pravni odnosi nisu razriješeni, odnosno da zemljišne knjige nisu uređene. Ali bez obzira na vlasništvo zemlje, ono što je bilo u njegovom nespornom posjedu su ti nasadi za što je on dobio zapravo glavninu naknade. Većina naknade koja je isplaćena, golema većina naknade koja je gospodaru Mihu isplaćena, ako je iznosi 1.018.000 kuna, tako nešto, oko milijun, je isplaćena upravo za te poljoprivredne poboljšice, znači za suhozide, za masline i za vinovu lozu koje su bile na tom zemljištu koje je sada obuhvaćeno trasom ceste. Međutim, prilikom te procjene, prilikom određivanja naknade, Ured državne uprave je uzeo vještačenje vještaka koji je angažiran po Hrvatskim cestama, koji je procijenio vrijednost jednog trsa loze na 216 kuna. Bilo je puno manje, bilo je 120 po prigovorima, tek na 216. Iako smo mi ishodili zapravo jedno vještačenje ovog neovisnog sudskog vještaka za poljoprivredu, po kojem je vrijednost svakog trsa na toj lokaciji preko 700 kuna, dok je vještačenje agronomskog fakulteta dalo vrijednost od 585 kuna. Što znači da se stvara razlika od minimalno, znači mi se govorimo minimalno, 370 kuna za koje je on oštećen po trsu. A znači, potpuno je uništeno između 5 i 6 tisuća trsova vinove loze, što znači da samo šteta na poboljšicama, na vinovoj lozi,
Zbog te izrazito niske procijenjene novčane vrijednosti bi iznosila između 2,5 do 3 milijuna kuna. To su milijuni kuna. Da, to su milijuni kuna u odnosu, znači šteta koja je nanesena je 2,5 do 3 milijuna kuna, dok iznos koji je isplaćen je milijun kuna. Znači govorimo da mu je isplaćeno 3 do 4 puta manje od onoga što bi po procjenama koje smo mi ishodili zapravo bila vrijednost onoga što je uništeno. Osim toga, u odnosu na taj jedan dio, na tih nekih 600 trsova vinove loze, nije isplaćena nikakva naknada, nije izdano nikakvo rješenje o ulasku u posjed. U pogledu toga se sada otvara sudski postupak radi naknade štete od Hrvatskih cesta, odnosno Republike Hrvatske, jer je ulazak u posjed u tom dijelu i uništavanje nasada u tom dijelu bilo potpuno nezakonito. Je li se nešto na tom zemljištu nakon uništavanja svog tog bogatstva kojeg smo imali svi mi dogodilo? Ale, ili je bager to potaracao? Evo, baš to sam se htjela i na taj dio referirati. Prije dva dana službeno sam išla na Korčulu i dakle ta spaljena zemlja u ovom uvali na lokaciji Mili, koja je svima evidentna kogod prolazi od Stone prema Orebiću, ništa, niti jedan komad nije dirnut, niti ima mehanizacija na tome. Vidljivo je da je negdje sa rubnog dijela nekakav bager nešto krenuo, međutim, nakon, evo, to je sad punih 4 mjeseca, ništa se nije napravilo. A u listopadu je bilo kao prijevremeni ulazak u posjed, dakle bez pravomoćnog rješenja o izvlaštenju. To je bilo po zahtjevu Hrvatskih cesta da se mora odmah ući u posjed. Prema nekim informacijama je navodno to bio razlog jer je izvođač radova se pravdao zašto kasni sa radovima, jer da nisu riješeni imovinski odnosi, što apsolutno ne odgovara činjeničnom stanju. S druge strane, moram istaknuti još jedan detalj. Kolegica je rekla da su bile procjene. Mi u postupku ovog dogovora sa nadležnim tijelima tražili su od nas procjene posebne i ove čestice za koje smo tražili da se fizički kao oblik naknade za zemljište dodijeli. Rađeno je vještačenje po neovisnom vještaku iz Splita koje je bilo vezano za vrijednost zemljišta. Dakle, od strane naše, odnosno gospara Rozića, je poduzimano i ono što bi inače državna tijela sama morale u tom slučaju radi i sve uvjete što su tražili u smislu pripreme i dokumentacije i svega, s naše strane bilo pripremljeno, dato. U tome svemu, nakon što su izbori prošli, nakon ovog događaja u 10. mjesecu, gospar Miho se obratio svim nadležnim institucijama, od predsjednika vlade do predsjednika države, na resornih ministara i svih ostalih tijela. Moram istaknuti da je samo u jednom momentu odgovor, odnosno reakcija, došla iz ureda predsjednika države od njegovog tajnika da pita zapravo vezano za te detalje što mu nije bilo jasno iz tog zahtjeva. Moram priznati da me malo iskreno iznenadilo da nitko nije ozbiljno shvatio situaciju gospodina Rozića. On je jedini, njegova obitelj naravno kada o tome govorimo, je koja živi od vinove roze i meslina, koja ima registriranu djelatnost i koji je već peta generacija, ako ne i šesta, koja baš na tim prostorima radi, živi od toga i zaista uzgaja nešto što je prepoznatljivo na svim nekim tim vinarskim i događajima i kao vrijednosti, kao specifičnosti. Ta lokacija Mili je zaštićeno de facto područje, čak i u određenim prostornim planovima. To je evidentirano kao poseban dio prirode zbog tog svog geografskog položaja koji uvjetuje i omogućuje ovakvu proizvodnju. Evo, mislim, zaista ovo sve zajedno dovodi do jednog apsurda. Traženo je od strane obitelji Rozić da se Hrvatske ceste omoguće pristup određenim informacijama, jer i u ovom postupku je došlo do nekakvih
ukazano je u stvari na neke anomalije da se jedno zemljište, susjedna zemljišta različito procjenjuju u smislu da li je građevinsko ili ne građevinsko, tako da dva ili tri puta je čak veća vrijednost isplaćivana određenim obveznicima izvlaštenja, jer ne ulazimo u ove detalje, da, nego što je u odnosu na zemljište koje je bilo gospodina Rozića. Međutim, dobiven je negativan odgovor. Nije omogućeno. Sad je i to u postupku protiv Hrvatskih cesta zbog pristupa informacijama. Prema zakonu pristupa informacijama trebate dobiti informacije. Po svemu sudeći je, Hrvatske ceste su cijenile da se radi o posebnim osobnim podacima koje ne bi trebalo omogućiti takav pristup. Ali dobro, sad je to stvar postupka i procjene nadležnih tijela i o tome ne možemo. Uglavnom, evo, postupci po žalbama, po rješenjima o izvlaštenju su još uvijek na ministarstvu. Nije ni jedan postupak pravomoćno okončan. Postoji još uvijek mogućnost i pravna, a da ne govorimo o ljudskoj i nekoj racionalnoj i očekivanoj rješenju, da se ovo na miran način riješi. Gospodinu Roziću je važno da opstane na tom prostoru, da omogući mu se ta proizvodnja, jer njemu je to u krvi. Vi kad njega slušate o proizvodnji vina, posebno uzgoju loze, gdje je on na ovim prostoru mili, čak su bili trsovi iz vremena Republike koji su, nažalost, sad uništeni, to vi osjetite da je to njemu u krvi. I to je nešto što bi trebalo na jedan svoj način zaštititi, omogućiti, bi sretni da imamo ljude koji to hoće, prepoznaju i znaju. Evo, ja zaista kažem, mi smo i kolegice i ja u tom smislu poduzimamo što možemo. Nije lako sa sustavom imati jedan takav postupak, ali nadamo se da će negdje razum i nekakav moment se dogoditi da će se to riješiti. Mi navijamo za Davida. U borbi Davida i Golijata. Evo, postavljale su se neka pitanja kad se dogodila u listopadu cijela ona situacija kad je javnost upoznata sa, sa svime, kako od svih izvlaštenika samo gospar Rozić se buni. Ali to je upravo zato što je on jedini koji živi i radi na tom području, što nekako treba istaknuti da je njemu jedan golemi dio nasada uništen. Tako je. Nekih, evo, aproksimativno, ne možemo sad u kvadrat, ali kolegica i ja kad smo radile na ovom prijedlogu nagodbe, uzeli smo u obzir i ove nekretnine koje su više neupotrebljive, ovo sa što je kolegica spomenula, i tu se radi nekih cirka 40.000 kvadrata, što je bilo u funkciji vinograda i maslinika, ako je više sada, nakon ovog svega, nisu u funkciji, da, i de facto je to jedna ogromna šteta za jednog obitelj koja od toga živi. Naime, ovi svi drugi izvlaštenici, većinom, ili ne žive na ovim prostorima, ali činjenica je da jedini obitelj Rozić koja ima registriranu djelatnost i koja od toga živi. Većinom su nasljedstvom ili nekim stjecajem okolnosti ostali izvlaštenici došli u situaciju da prime naknadu za zemljište koje nije u 90% slučajeva niti kultivirano, a kamoli privedeno namjerni. Golema većina zemljišta koja je bila obuhvaćena ovom trasom odnosno brze ceste nije uopće kultivirana. Znači, radi se od dugo godina, ne kažem svoje, znači, ali golema većina površine, da, zapravo uopće nije bila obrađivana već dugo godina, niti je iko od toga živio, niti je iko od toga zapravo ubirao i bilo kakvu korist, a kamoli da mu je to bila primarna i jedina djelatnost od koje uzdržava sebe i cijelu obitelj. Tako da se ne može govoriti o situaciji u kojoj je gospa Rozić s jedne strane, a svi drugi sa druge strane, jer jednostavno ne radi se ni o približno istoj situaciji u kojoj su se oni našli, niti životno, niti ekonomski, niti na bilo koji drugi način. Evo, uništeni su svi ti nasadi u punom rodu. Masline su bile tik pred berbu i vinogradi su bili tu negdje, ajde, u dijelu gdje ih se nije trebalo dirati svakako. I tu je jedna velika šteta nanesena gospodinu Roziću, obzirom da se na tom području do sad još ništa nije
dogodilo, mogla se odraditi berba i maslina, naravno, i grožđa. Mi smo vam tražili, kolegice i ja, odgodu uvođenja u posjed Hrvatskih cesta na tom prostoru. Međutim, vrlo elegantno i brzo je riješeno na način da nam je taj zahtjev odbijen. Podnesene su žalbe i to, ali to je sve već materijalno bespredmetno jer je šteta nestala. S druge strane, nejasno je zbog čega je toliko bilo, kažem, pretpostavljam jer sam čula tako jednu informaciju, da je to bilo više radi izvođača radova koji je kao pravdao se zbog čega kasnije. Ali to nije dio priče koji je ovdje važan. Mislim, to je stvar Hrvatskih cesta, odnosno izvođača i tih odnosa. I mislim, vrlo indikativno je da je baš ovaj prostor morao tada biti predmetom uvođenja u posjed. Mislim, to moglo se, barem što ste i napomenuli, barem pričekati jedno vrijeme, evo, to je jednostavno jači tlači, mislim, to ne možemo drugačije. Evo, nekako logično se nameće i pitanje, obzirom da se radi o iznimno važnoj lokaciji za vinogradare, lokaciji Mili, da se tu radi o tradiciji, da se tu radi onome što je bitno za naše područje, ali i za našu državu. Je li Ministarstvo poljoprivrede reagiralo, oglasilo se? Ovako, mi smo u ovom svim postupcima mirnog rješenja, prvenstveno sa Ministarstvom poljoprivrede koje je ovlašteno raspolagati zemljištem poljoprivrednim, što jest ova parcela koja leži do vinograda, koja bi bila predmetom naknade. U pravilu je uvijek bilo načelno ne odbijamo, međutim, treba procjena, pa smo procjenu vrijednosti tog zemljišta pribavili. Pa je upućivalo se na lokalni nivo, na općinu Ston, pa smo i od toga dobivali svakojake i negativne i pozitivne odgovore. Uglavnom, procjena je da ovo ne spada u ono klasično gospodarenje poljoprivrednim zemljištem. Ovo je jedna prilika i situacija koja je nameće da države, koja je vlasnik ove parcele za koju se predlaže naknada dodjelom određene kvadrature, bude ta koja će sve te detalje, jer interes države veći za ovu brzu cestu u odnosu na lokalne ove nivoje. Naime, što je ovdje bit u ovoj? Ova čestica 25/1 je dijelom data u koncesiju za privođenje namjene za svrhu vinograda i tu postoji ugovor i Ministarstvo poljoprivrede već sklopilo s određenim korisnicima takve ugovore i to je vidljivo i na terenu. Dakle, objektivno ne vidimo koji bi bila prepreka da se ovaj zahtjev i mirno rješenje ne realizira na način kako predlaže i gospodin Rozić, odnosno preko nas. U tom smislu je taj postupak. Dakle, predlaže se mirni način rješenja, da se izbjegnu sve daljnje stresne situacije, jer ovo nije lako malome čovjeku u ovoj situaciji podnijeti taj teret cijeli, ali evo, čekamo i nastojimo doći. Jedan od tih pokušaja i ovaj dogovor sa ministrom Butkovićem, taj sastanak, pa evo. Eto, gospod Miho je morao, kako se kaže, uletiti na taj sastanak kako bi prišao ministru Butkoviću i dogovorio sastanak koji je trebao biti za 10 dana, odnosno od danas je to još samo nekoliko dana. Koliki su izgledi da će se dogoditi, imali datuma na taj sastanak bi i vi trebali poći, naravno? Pa, vrlo rado, evo, kolegica je tu malo bliža. Evo, ja sam jutro se razgovarala s gospodinom Rozićem neposredno prije ove emisije da provjerimo je li se njemu itko javio u vezi tog sastanka, ali nitko mu se do sad nije javio, niti se itko javio nama kao njegovim punomoćnicama. Tako da ja, evo, iskreno, uzimajući obzir do sadašnju praksu, čisto sumnjam da će se taj sastanak uopće dogoditi. Mislim, daj Bože da, evo, griješim.
ali i do sada smo mi imali situacije gdje su pred izbore, je bilo puno sastanaka, puno toga je obećavano, sve je izgledalo vrlo optimistično da bi nakon izbora to sve palo u vodu. Tako da ja evo iskreno voljela bih da se varam i da sam u krivu i da gospodin Rozić zaista u idućih par dana koliko je preostalo do isteka tog 10-dnevnog roka i bude pozvan na sastanak. A ako bi se to dogodilo, znači predmet razgovora bi bio mogućnost davanja zamjenskog zemljišta u naknadu za oduzeto zemljište. I to je ono s čime bi se gospodin Rozić zapravo zadovoljio, jer njemu je oduzet otprilike trećina vinograda koji je obrađivao. I to, prostite što prekidam, je to najvrijednije. Najvrijednijeg, tako je. Na ovoj vrlo specifičnoj lokaciji za koju je nemoguće uopće novčano procijeniti njezinu vrijednost. Uh-huh. Jer ne postoji drugačija takva lokacija. Uopće se ne uh-huh. može dati zamjensko zemljište osim na istoj toj lokaciji da bi bilo odgovarajuće. To zemljište koje on traži zapravo je puno manje kvalitete nego ovo donje. Ono je godinama obrađivano, kultivirano i puno je plodnije. Gore je dosta kamenito i dosta je kamenjara, ali on bi se i sa tim zadovoljio samo da nastavi živjeti na način na koji je do sada živio i obrađivati vinovu lozu na način na koji je do sada obrađivao i proizvoditi vrhunsko vino koje nema spora da je na svim izložbama uvijek dobivalo nagrade. Što bi trebali i mi kao država čuvati kao suho zlato, jer nema puno ljudi koji žele obrađivati lozu na takav način i proizvoditi takvo vino, jer postoje sad jednostavni načini proizvodnje vina i tako dalje, ali dobro, to je druga tema. Mislila sam vas pitati negdje prije početku, je li onaj potez očajnog čovjeka, može se reći u listopadu gospara Rozića, potaknuo da se nešto počne događati. Međutim, slijedom razgovora samo sam zaključila da u principu nije. Ono što mogu ja iz mojih saznanja, ljudi su emotivno jako reagirali i dosta je bilo i zvanja i ljudi sa nekakvih drugih kontinenta, idemo reći, koji su me pitali pa što se to događa, i onaj potez njegov je bio sigurno imao učinak na taj jedan dio da se ljudi trgnu, odnosno. Međutim, u onom smislu pravom, ovom što bi vodilo nekakvom rješenju, nažalost, nikakvu drugu pozitivnu informaciju nemamo. Pokušali sam ja osobno doći do ljudi koji su nadležni i u Hrvatskim cestama i u svemu, do sada nisam uspjela. I nekako mi se čini da je to prepušteno administraciji i administrativnom tom dijelu. Uglavnom, sami znate kako je to barijeru, to administrativno probijati, nikako. Uglavnom, uvijek je jedna ili pasivnost ili prebacivanje odgovornosti na neko drugo tijelo. I neko drugi bi bio taj koji bi bio odgovoran, a onda to ne vodi ničem. Mislim, nekako imam osjećaj da tu nema neko ko bi presjeko i rekao ovo treba riješiti. Jer sam zakon to omogućuje. To nije nešto što se traži mimo propisa ili mimo normalnih pravila, nego je to i u zakonu i u postupcima i do sada i u nekim situacijama i rješavano. U okolici Zadra, koliko znam, im bila je situacija slična, pa se riješilo sa dodjelom zamjenskog. Međutim, nažalost, nemam pozitivan odgovor na takav prijedlog još uvijek. Što bi trebalo? Jedan sastanak, malo volje, nešto papirologije i prije svega volje. Tako je. I da onaj ko o tome odlučuje, čuje drugu stranu. Samo da čuje. Da. Evo, ukoliko se ne dogodi taj sastanak za nekoliko dana, što je ono što se sljedeće može napraviti? Mi ćemo svakako pravne korake poduzimati dalje. Ono što je postupovno i pravno moguće. I čekat da u jednom momentu, mene najviše od svega ovoga što me boli, da će izgleda ovo ipak završiti negdje izvan Hrvatske u smislu nekakvog spora ili postupka, a što nije dobro. Niti za nas, a dugotrajno to će biti i dobrog neće donijeti nikome. A postoji ona strana da ovo, pretpostavljam, izaziva zaista veliki stres za cijelu obitelj.
uz ogroman financijski gubitak koji ide samo naprijed, jer nema... Slušajte, ovdje su korijeni jedne obitelji i rade zapravo debelo narušeni. Znate, jer kada netko 6000 korijena loze na onakvom prostoru kao što je uvala Mili, odnosno lokacija Mili, i kada digne trećinu onoga od čega živite, to sigurno ne može biti dobro. Bez obzira na novčanu naknadu, ma kolika ona bila, jer radi ono što čovjeka drži. Ne, novac je samo ekvivalent nečega da bi se mogli ići naprijed, jel me razumijem? Tako je. Ono što će obitelj Rozić sada očekivati je sasvim sigurno dugogodišnji i iscrpljujući postupci pred nadležnim upravnim tijelima, pred upravnim sudovima, pred redovnim sudovima, kako bismo konačno u slučaju odbijanja došli do Ustavnog suda, odnosno do Europskog suda za ljudska prava, što je u biti zapravo ono od čega mi imamo nekakvu nadu u pozitivan ishod. Ali dotad će proći desetljeća, barem. Evo, mi se nadamo da se mi uskoro vidimo u studiju i da ćemo ovo gledati sve kao prošlost, da je David ipak dobio ono što mu treba. Šansu. Dobio šansu, tako je, i da ustrajete u borbi. I obitelj Rozić i... Naš posao je takav da zastupamo interese naših stranaka, ali ovdje nije samo pitanje stranke, nego zaista i još jedna veća dimenzija, to je ipak osjećaj pravičnosti i ovog svega momenta i života u kojem smo tu. Tako je. Puno vam hvala. Puno hvala na razgovoru i puno sreće. Hvala. Ne, nećemo. Hvala vama. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Svakako ostanite dalje uz program Libertas Televizije.